klipu danas ćemo opet snimati top 10 igrica za telefone. Prva igrica na našoj listi je, sad ćete vidjeti, uklica Food. I što vam izađe, nađite, samo listite malo dole. I evo ga, ova igrica Food kontra Heritage. Ovo što sam rekao na početku 10, nije 10 nego 5. A mi idemo sljedeću, sljedeća je, evo taj. Ova mi je bolja, light, duple bolje prve, nismo snimali tu, bolja. Na šta se pričam, sami provjerite, ukucate Mr. I izađe Mr. Square. To mi je odlična igrica i zaslužuje da bude na trećem mjestu. Mi idemo na sljedeću. Sljedeća igrica je Subway Surfers. Svi znate tu igricu, to je posebna. U četvrtom mjestu, a petom mjestu je Zombie Tsunami, evo ga, nije loš, a mogu i raditi sljedeće. I ova nije loša, ni ova, sve sam te probao i sve su super, evo ga i Pou, evo ga i Color Switch i Banana Kong, ima stvarno dosta igrica, a stvarno su super, možda ću snimati Banana Kong, nije loša igrica, ako potrebno čiće, a imajmo ništa piše ovdje, njih ostavite na miru. To je bilo to što se tiče ovog klipa, mi se vidimo sljedećim, ćao!